Dobrodošli u Financijske novosti. Pogledajmo kako se danas trgovalo na domaćim berzama. Raiffeisen banka klijentima nudi debitne, kreditne, charge i biznis kartice koje omogućavaju brzo i jednostavno bezgotovinsko plaćanje bilo gdje na svijetu, podizanje gotovine kao i plaćanje putem interneta. Za maksimalnu sigurnost prilikom korištenja kartica potrebno je poduzeti određene mjere predostrožnosti. Za podizanje gotovine na bankomatima obavezan je unos PIN-a, dok neke kartice zahtijevaju unos PIN-a i prilikom plaćanja. Ističemo da je PIN potrebno čuvati i ne davati drugim osobama niti držati zapisanim u blizini kartice. Prilikom unosa PIN broja bilo na bankomatu ili prilikom plaćanja potrebno je zaštititi PIN od neželjenih pogleda, na primjer prikrivanjem tastature rukom kako osobe u blizini ne bi mogle vidjeti PIN. Puni broj kartice također ne treba otkrivati trećim licima. Napominjemo da banka od klijenta nikada neće tražiti puni broj kartice niti PIN broj. Ukoliko je potrebno drugim osobama dati broj računa za uplatu na karticu, uvijek je potrebno koristiti isključivo broj transakcijskog računa, a nikako broj kartice. Poseban oprez potreban je prilikom korištenja kartica na internetu. Još jedna pogodnost kartica je mogućnost plaćanja putem interneta. Međutim, kod korištenja kartica na ovaj način potrebno je obratiti pažnju na to da se kartica koristi samo na provjerenim i pouzdanim stranicama. Uživajte u pogodnostima koje vam pruža kartično poslovanje Raiffeisen banke.